Evo ga, Villlarreal. Dojmovi. Pa dobro, ovoga, momčad s kojom sigurno možemo igrati gotovo ravnopravno. Ovoga, sigurno da će biti teška utakmica, sve ekipe koje su bile ovdje su bile jednako teške, možda samo Manchester je da odskače od drugih. Tako da evo, bit će dobra utakmica, nadamo se da ćemo uspjeti dobro igrati, da ćemo se opet dobro predstaviti u Europi i nadamo se da ćemo proći dalje. Tako da vidjet ćemo kako će biti, nadamo se da će na plan uspjeti. Koliko vam ova pobjeda na Tottenhamu daje dodatno samopouzdanje, možda neki novi nivo pred Villarrealom? Pa ja mislim da nam je puno donijelo ovo samopouzdanje. Nakon ove dvije godine di u Europi igrali smo dobro, ali uvijek nam je nešto malo falilo da napravimo još neki iskorak naprijed. Tako da je ova pobjeda stvarno nam svima puno znači, nama igračima, cijelom klubu, tako da je svi smo sretni u ovim trenucima. Ili netko sačionici tipovao na Villarreal? Ne znam, evo iskreno nisam pratio da li se neko kladio ovoga, da li bilo nešto kog ćemo izvući stvarno. Da mi ne znači puno stvarno ovoga, sretan sam, cijelu noć nisam spavao uopće ovoga stvarno. Od adrenalina nisam mogao oka sklopiti, tako da evo, stvarno sam sretan i baš uživam. Koliko ste godina stari, evo ni za pola minuta recimo, sudaču bližbutenci? Pa znate šta, nije tako bilo baš ovoga da je bilo stani pani sad, baš da su ono imali u tim trenucima baš nekakve izgledne šanse. Nije takav osjećaj zapravo bio na terenu, ne znam kako je izgledalo ovako jer nisam gledao ponovo utakmicu, tako da ovoga, stvarno svi smo se na terenu odlično osjećali, disali smo ko jedan, evo stvarno sve super bilo. Nema igrača za tebe, ali nisu našli odgovor, jel ti ko od igrača Tottenhama možda došao nakon utakmice, čestito rekao nešto? Pa nije, nisam se s nikim stigao vidjeti ovoga, tako da. Kako te zarađuje za dres? Nisam se sa ovom utakmicu s nikim zamijenio. U prvoj utakmici sa Orijerom. Pa te vjerojatno ne vole baš toliko. Šta? Ne ljutio se Orijer.